U slavu najvećeg srpskog svetitelja i prosvetitelja Svetog Save, uz bogat kulturno-umjetnički program u Dvorani Park, upriličena je tradicionalna Svetosavska akademija. Iguman manastira Savina Makarije besjedio je o životu prvog srpskog arhijepiskopa. Vekovima pokušavamo da opišemo Svetog Savu i evo se opet nekako nalazimo na početku. Jer koliko god opisivali, opet nam se čini da smo nešto važno zaboravili da napišemo ili da kažemo. Zašto se to događa? Zašto imamo takav osjećaj? Zato što je Sveti Sava izrastao na čokotu života, Gospodu Isusu Hristu, koji je neizreciv, nedokučiv, nepostižan, a opet on je Emanuel, to jest sa nama Bog. Zato Svetog Savu nije moguće opisati. Pa kako onda da znamo ko je Sveti Sava? Odgovor na ovo pitanje je najlakše, a ujedno i najteže. Šta to znači? To znači da je pravoslavnu veru koju nam je zaveštao Sveti Sava moguće poznati i prepoznati isključivo delatno i opitno. Pravoslavna vjera Svetog Save je dođi i vidi, kazao je iguman Makarije, citirajući apostole koji su kroz evanđelja pozvali čitav svijet da upoznaju Svetog Savu. Dođi i vidi znači da ako hoćeš da poznaš Svetog Savu, moraš da se obučeš u isto ruho u koje se on obukao. To ruho jeste Gospod naš Isus Hristos, spasitelj sveta, drugo lice Svete Trojice, koji je sišao sa nebesa i postao čovjek. Oblačenje u Hrista znači pre svega krštenje u ime Presvete Trojice. Ali za pravoslavce Svetoga Save još i delatnost i podvig otimanja ka Hristu. Po primjeru svoga učitelja, princa, pustinjaka, a zatim episkopa. Dakle, ako hoćeš da budeš prijatelj Svetoga Save, moraš zakoračiti na put podviga ka Hristu, a to znači u stvari podviga za ljubav, jer ljubav jeste Bog. Dve stvari su, braćo i sestre, nepromjenljive u ovom svetu. Put ka Bogu i Bog. Tim putem podviga i žrtve išao je Sveti Sava. Tim putem je išao i sveti knez Lazar Kosovski, sveti Vasilije Ostroški, slavo mu i milost, i bezbrojni svetitelji, mučenici, ispovednici, podvižnici iz roda našeg srpskog, koji položiše živote svoje za istinu i pravdu Carstva Nebeskog. Srpsko prosvetno kulturno društvo Prosvjeta već 11 godina dodjeljuje priznanje u slavu prosvetitelja Svetog Save prosvjetnim radnicima koji su svoj radni vijek posvetili obrazovanju djece. Ovogodišnja dobitnica je učiteljica Branka Milošević, koja 38 godina radi u osnovnoj školi Milan Vuković. Obrazloženje je stiglo od učiteljice vjeronauke i roditelja učenika kojima je predavala naša ovogodišnja dobitnica. To je pismo gospođe Ane Šćepanović u kojem stoji. Za veliki doprinos prvenstveno u vaspitanju djece koja su imala privilegiju da im ona bude učitelj, za posvećenost svakom svom učeniku na jedan poseban način koji bi trebao biti primjer svakom učitelju. Ona je učiteljica koja s lakoćom uspijeva da uspostavi individualni pristup svakom djetetu, poštujući njegovu ličnost, oblikujući ga svojim strpljenjem i posebnim umijećem, lagano ga i neprimjetno uvodeći u svijet učenja, poštovanja pravila, poštovanja drugog i drugačijeg. Kao neko koji je i sam radio dugi niz godina s djecom, uspjela sam ponešto da naučim od nje, a to je da učitelj prije svega mora da ima ljubav da bi njegov rad bio plodonosan, da mora svoj ego vrlo često da ostavi po strani i da poštuje tog malog čovjeka ispred sebe,
Dobitnica prosvjetinog priznanja istakla je da je posebna čast dobiti nagradu na predlog učenika i njihovih roditelja. Želim da se zahvalim i Srpsko prosvetnom društvu prosvjeta iz Herceg Novog, odnosno ljudima u tom društvu koji prate naš rad, rad prosvetnih radnika, koji su prepoznali naš trud i imaju sluha za našu požrtvovanost. Hvala im u ime svih mojih kolega i u moje lično ime. Nagradu dijelim sa svim mojim učenicima koji su danas širom svijeta, a i sa onima koji su tu, koji žive pored mene, kojih sretam svakog dana, sa kojima se pozdravljam, sa kojima sarađujem, na koje sam sve redom jednako ponosna i jednako se radujem svakom njihovom uspjehu. U programu su učestvovali horovi Sveti Sava, Sveti Vasilije Ostroški i Roždestvo, škole vjeronauke pri hramovima na Toploj i Sušćepanu, pjesnikinja Teodora Kovač i pjevačka grupa Kasija Konstantinopoljska.